Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijet ljepote HR. Moje ime je Severina i kliknite na svijetljepote.hr. Tema naše današnje priče o brendu Kene i njihovom predstavljanju na nedavno održanom frizerskom festivalu Hairstyle News zanimljivi je Look and Learn seminar Masterclass šišanja kose frizerskog umjetnika Steve Pavlovića i njegova nova kolekcija pod nazivom Neo. Izraz Neo govori o nečemu što je bilo prije, a sad prezentiramo na novi način. Konkretno u ovom primjeru se vraćamo u 80. godine gdje je vrijeme panka, gdje je vrijeme stepenastih frizura, gdje je vrijeme divljih boja, gdje je vrijeme neke velike promjene i revolucije u frizerskom poslu. Doznali smo kako je inspiracija za kolekciju Neo žena. Koja je individualna, koja je buntovna, a istovremeno i elegantna i glamurozna. Priznati ambasador brenda Kene i poslovni partner tvrtke Kene Adriatic, Stevo Pavlović, predstavio je najnoviji koncept visoke mode i tehnike šišanja i bojanja. Jedan miks boja koje su tople i hladne, dakle imamo tu jednu dvojnost koja se neprestano između sebe prepliče. Visoka razina kvalitete proizvoda i prepoznatljivost brenda Kene razlozi su zbog kojih ga brojni frizerski umjetnici diljem svijeta, baš kao što je to slučaj i kod Steve Pavlovića, odabiru za realizaciju svojih kreacija i maštovitih ideja, te stvaranje trendova u svijetu bojanja i oblikovanja kose. Kene boja se ono što doista nama kao frizerima daje to što mi želimo. Jedno oružje sa kojima možemo da napravimo točno to što želimo. Dakle, sve što želimo i što je trendovsko u ovom trenutku, možemo da radimo sa tim oruđem i baš u tome velika prednost Kene kozmetike, jer nam zaista to omogućava i ta simbioza između frizerskog posla koji je kreativan, koji je stalno napredan i tog tehničkog dijela gdje mi trebamo ta oruđa da nam to omogućavaju je kod Kenea apsolutno univerzalna i onako kako mora biti. Ovaj je frizerski umjetnik iz Slovenije dugogodišnji član najprestižnijeg svjetskog kluba frizera, londonskog Alternative Hair Cluba. Tijekom više od 20 godina uspješne karijere sudjelovao je na brojnim frizerskim show programima, revijama, seminarima i radionicama, a 6 godina suradnje s brendom Kene opisuje biranim riječima. Vrhunski kvalitet boja, a druga stvar je jedna obiteljsko-profesionalna atmosfera je ta koja nas ubijedila da je to doista pravi brend za suradnju. I ako imamo partnera koji nas podupire i koji je up to date, dakle da je aktualan, dakle onda je ta simbioza onako kako mora biti. I u ovom slučaju to je apsolutno tako. Zadovoljstvo suradnjom je obostrano i neupitno. Odlični su rezultati, gospodin Stevo je vrhunski stručnjak i vrhunski profesionalac, tako da smo mi vrlo zadovoljni sa tom suradnjom. Tvrtka Kene Adriatic, zastupnik Kene proizvoda za Hrvatsku i regiju, slovi kao jedan od 5 najuspješnijih svjetskih distributera. Na hrvatskom je tržištu brend Kene već 24 godine, a osim u 1000 frizerskih salona diljem Lijepe naše, prisutan je i u više od 5000 salona regije. Zahvaljujući upornosti, radu i trudu cjelokupnog tima, 24 godine smo prisutni na tržištu i već duži niz godina smo lideri na profesionalnom tržištu u Hrvatskoj, a i u Bosni i Hercegovini. Zaključimo. Nema sumnje kako suradnja brenda Kene s frizerskim kreativcima poput Steve Pavlovića omogućava realizaciju spektakularnih frizerskih revija i show programa ili zanimljivih Look and Learn seminara poput ovog, što u konačnici znači razvoj frizerske scene regije na zadovoljstvo klijenata. Za kraj najavljujemo Look and Learn seminar i workshop radionicu 13. i 14. lipnja u prostorijama tvrtke Kene Adriatic, na kojima će frizerski umjetnik Stevo Pavlović kolekcijom Neo predstaviti nove tehnike šišanja i bojanja i svoju kreativnu priču bez granica.